Lijep pozdrav, dragi moji. Ja sam Patricija Mezin, a vi gledate još jedan studentski grad. Kao i uvijek, za vas smo pripremili mnoštvo zanimljivih priloga i naravno najaktualnijih događanja kako biste bili što informiraniji. Podsjećam vas kako nam svoje ideje, priče, pitanje i kritike možete pisati na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Ostanite s nama i pogledajte. Studenti sveučilišta u Pečuhu posjetili su Sisački metalurški fakultet. Značaj projekata u botaničkom vrtu za studente prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Održan studentski simpozij na temu hrvatskog identiteta. U trodnevnoj posjeti Sisačko-moslavačkoj županiji na studijskom putovanju bili su studenti sa katedre za kroatistiku te njihovi profesori s Mađarskog sveučilišta u Pečuhu. Tijekom studijskog putovanja studenti katedre za kroatistiku i njihovi profesori s Mađarskog sveučilišta u Pečuhu, na kojem studira između 25 i 30 tisuća studenata, tri su dana boravili u Sisačko-moslavačkoj županiji. Katedra za hrvatski djeluje u Pečuhu od 1949. godine. Ona se nije uvijek tako zvala. To je bio studij tada nazvan srpsko-hrvatski, hrvatsko-srpski jezik i književnost. A od 1992. godine je to katedra za hrvatski jezik i književnost. U sjedištu županije u Sisku organiziranim je prijem na kojem je domaćin župan izrazio zadovoljstvo što su studenti za studij izabrali hrvatski jezik. Drago mi je da studirate kroatistiku, hrvatski jezik. Evo, to je nešto što je velika poveznica između Hrvata ovdje u Hrvatskoj, Hrvata nacionalne manjine koja postoji tamo u Pečuhu i vjerojatno ste vi, vjerojatno i potomci, pretpostavljam, nemam baš podatke za sve vas, ali evo, potomci naših Hrvata. I često puta, evo, ljudi Hrvati izvan domovine čak još više osjećaju to, taj nekakav poriv i poziv prema domovini nego ovdje. Profesor Blažetin istakao je kako imaju mali broj studenata na 4 godišta, tek negdje 15 do 20 studenata. Radi se studij hrvatskog jezika i književnosti. Uglavnom to izgleda tako kao što bilo koja kroatistika u Hrvatskoj. Negdje 70-75% toga radimo i mi. A ostali dio su predmeti kojima pokrivamo književnost, jezik i kulturu Hrvata u Mađarskoj, odnosno hrvatsko-mađarske kulturne književne veze, te pitanja prevođenja. Dakle, to je onaj dio po čemu smo mi možda posebni ili drugačiji od drugih kroatistika. Studenti mogu birati dva smjera. Jedan smjer je nastavnički, dakle kada završe onda postaju profesori hrvatskog jezika i književnosti, mogu raditi u osnovnim i srednjim školama. Drugi smjer je nenastavni, znanstveni, filološki, dakle možemo na različite načine nazvati. Oni nemaju pedagoški modul i zapravo mogu raditi na nekim drugim područjima od recimo novinarstva, gdje god treba hrvatski jezik i poznavanje hrvatske kulture. Studij je podijeljen po bolonjskom sustavu, to znači da se sastoji od 3 plus 2 godine. Ja sam već na 5. godini, to je već diplomski studij. A rekao bih da je težak, ali kad čovjek pošteno uči, onda mislim da se može riješiti. Ja sam na 3. godini i studiram pedagogiju. Ja sam na dvosmjernom studiju koji je zapravo engleski i hrvatski. I naravno studiram pedagogiju na mađarskom jeziku. Pored toga psihologiju, naravno, sve što ide uz pedagoški studij. Pa evo, imamo dvije vrste, imamo taj koji je pedagoški dvopredmetni, jel? Imamo taj filozofski koji studira većina mojih kolega, taj je obični kao po starom bolonjskom, 3 godine plus 2 eventualno magistarski, ali moj pedagoški je ovisno o tome da li želim predavati u osnovnoj školi ili u srednjoj, ako je u srednjoj onda je 5 plus 1. Znači 5 plus 1 semestar ili 6 ili 7 godina, a ako u osnovne nešto manje.
Međutim, u težini su otprilike isti, samo što ja imam dodatno još dvije struke, ali ne razlikuju se puno pedagoški hrvatski i klasični hrvatski. Hrvati koji studiraju kroatistiku na Filozofskom fakultetu u Pećuhu zajedno s još 5.500 ostalih studenata mahom su pripadnici hrvatske nacionalne manjine u Mađarskoj. Možda se vratim u Hrvatsku, ja sam rodom iz Osijeka, ali možda ostanem u Pećuhu, jer sad kako sam počela sve više se više interesirati u pedagogiju i predavanje hrvatskog kao stranog jezika učenicima tih hrvatskih škola, sve mi se više sviđa i primijetila sam da nedostaju i učitelji engleskog i hrvatskog, tako da vjerujem da mi možda čak mogla ostati u Pećuhu. Volio bi raditi na nekom kulturno-političkom polju, kao što sam to već i počeo, hvala Bogu ove godine, jer želim pomoći svojima Hrvatima u Mađarskoj da nađu put prema korijenima, jer smo polako zaboravili svoj identitet, nažalost. Podsjetimo kako su preci ovih studenata u Mađarsku došli bježeći pred Turcima, a procjenjuje se kako ih ima između 40 i 50 tisuća. U Zagrebačkom botaničkom vrtu počeli su radovi na izgradnji sjenate šetnjice koja će spojiti pješački most na Miramarskoj cesti i Runjaninovu ulicu. No botanički vrt i njegovi projekti nisu važni samo za posjetitelje ovog cvjetnog carstva, već i za studente Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Počeli su radovi na izgradnji sjenate šetnjice i južne ograde botaničkog vrta Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Radi se o 370 metara dugoj stazi koja bi trebala spojiti Runjaninovu ulicu i Miramarsku cestu, te omogućiti građanima prolaz kroz cvjetni puteljak i osigurati im jedinstven pogled na raskoš ovog najljepšeg zagrebačkog vrta. Što će omogućiti građanima da više ne hodaju po nasipu i po željezničkoj pruzi, nego da se mogu prošetati jednom lijepom zelenom cvjetnom šetnicom, koja će biti otvorena u cijele godine i danju i noću, znači neće više biti taj most zatvoren i vezan uz radno vrijeme botaničkog vrta. To je uloga koju ta šetnica ima i koja, zbog čega mislim da je vrlo vrijedan projekt i bit će korisna građanima. A za nas u botaničkom vrtu, nama je važno da ćemo dobiti novu, lijepu, estetski oblikovanu ogradu i da ćemo na tom prostoru dobiti velik prostor za smještaj nove zbirke biljaka, penjačica iz cijeloga svijeta. Voditeljica botaničkog vrta kazala je kako će se za 6 mjeseci, koliko bi trebali trajati radovi, građani moći prošetati sjenatom šetnicom ispod zelenog i rasvjetanog bilja. Osim toga, botanički vrt će nakon 129 godina prvi put dobiti i uređenu ogradu na južnoj strani s brojnim biljkama, penjačicama iz cijeloga svijeta. Još jedan novo sastavni dio toga, te ograde, budući da je ona dugačka preko 360 metara, ulaz u vrt, ulaza će biti dva, jedan pored mosta, a drugi negdje na sredini prostora gdje će se ujedno izgraditi jedan mali vidikovac pa će se moći popeti na nekakvu visinu od nekoliko metara pa imati pogled na taj dio botaničkog vrta. Grad Zagreb uložio je 1,5 milijuna kuna u staklenike u botaničkom vrtu, što je ukupno 3,5 milijuna kuna za taj projekt. O važnosti botaničkog vrta za grad Zagreb, ali i za zagrebačke studente, govorila je dekanica PMF-a, koja je ovom prigodom naglasila značaj vrta za buduće biologe i botaničare. Naime, ova cvjetna oaza ujedno je i mjesto njihovog učenja. Botanički vrt je mjesto gdje naši studenti uče, gdje se odvija naša znanost, gdje se odvijaju susreti sa školama, sa djecom, sa građanima, gdje se susrećemo s turistima, gdje se razvijaju različite aktivnosti na ponos PMF-a, sveučilišta i grada. Rektor sveučilišta u Zagrebu izrazio je zadovoljstvo obnovom botaničkog vrta na pragu njegove 130. obljetnice i na pragu 350. obljetnice sveučilišta, koje, kako sam kaže, ponos ne samo akademske zajednice, već i glavnog grada Lijepe naše. Znalo se događati u prošlosti da se ovaj vrt hoće pretvoriti u gradilište za hotele i nešto, a ne vidi se da je to jedna dugačka i trajna kulturna odrednica Zagreba, da je to dio Lenucijeve potkove, da je to nešto što slavi kulturu življenja u gradovima. Ovo je historijski jedan ili povijesni botanički vrt i takav treba ostati. Dakle, očekivati da ćemo ga sad proširivati sa mnogim novim biljkama
i mnogim zapravo ukrasnim bitkama. Jer prije svega moramo shvatiti da je to napravljeno za mali grad Zagreb koji je ovakvim vrtom i sa cijelom tom svojom organizacijom Zrinjevcem i Marulićevim trgom pa sve do gore do sveučilišta postao jedan odlično organizirani srednjeeuropski grad. I to je on i ostao. I to moramo shvatiti kao tako. Naravno, ništa nas ne sprečava da se nekakav novi botanički vrt načini i koji će opet biti na dobrobit građana Zagreba. A ovo treba ostati. Rektor Boras je između ostalog najavio i obnovu staklenika, ukoliko grad Zagreb financijski pomogne ovaj projekt. Mi smo obnovili već pred nekoliko godina dio tog staklenika i nadam se da ćemo ga, dakle, obnoviti u onome izvornom obliku. I mora se reći da je taj izvorni oblik zapravo tadašnji vrhunac tehnologije. I još uvijek je praktički prihvatljiv. I on je jako blizu ovdje nekim onim studentima PMF-a koji to studiraju, ali naravno ako se bude jednoga dana planiralo i neki novi botanički vrt, mi moramo znati da recimo i farmaceutsko i biokemijski fakultet ima svoj vrt, jer oni se isto bave biljkama i lijekovima. Ali ja ne sumnjam, s obzirom da sljedeće godine slavimo 350. godišnjicu sveučilišta, dakle u kontinuitetu, da će i grad tome doprinijeti. Zagrepčani, ali i njegovi posjetitelji uskoro će moći uživati u novom prolazu kroz zelenu oazu. Prva sadnja biljnih vrsta predviđena je za jesen ove godine, te na proljeće 2019. godine kada će ujedno biti i svečano otvorenje zagrebačkog cvjetnog projekta Sjena te šetnjice. U nastavku donosimo novosti iz područja znanosti i obrazovanja. U nedjelju 29. travnja studentski dom Stjepan Radić postaće mjesto okupljanja najboljih kvizaša sa fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Svaki fakultet koji će sudjelovati u kvizu moći će imati samo jednu grupu studenata koje će ga predstavljati. Osim studenata i zaposlenici matičnog fakulteta u znanstveno-nastavnom zvanju imat će priliku sudjelovati u ovom jedinstvenom natjecanju. Kviz sastavljaju Ana Kolobarić, jedna od najboljih kvizašica na ovim prostorima, te Sven Šijak, vrhunski kvizaš s televizijskim iskustvom. Pravila su jasna, nema prepisivanja, odnosno ako do toga ipak dođe, ekipa će biti diskvalificirana, a ostatak članova neće moći pristupiti završetku natjecanja ili konkurirati za glavne nagrade. Dodatne informacije o kvizu ili zahtjevima organizatora možete pronaći na Facebook stranici Studentskog zbora Sveučilišta u Zagrebu. Hrvatski studiji Sveučilišta u Zagrebu u okviru projekta Suradnja s hrvatskim autohtonim zajednicama u dijaspori i udruga Knezovi Krčki Frankopani organiziraju prvu ljetnu školu hrvatskog jezika i hrvatske kulture za nastavnike hrvatskog jezika iz dijaspore u gradu Krku od 16. do 23. lipnja 2018. godine. Program ljetne škole bit će doista raznolik. Uz svečano otvaranje kojim će nazočiti knez Mikula IV. Polaznike očekuje razgledavanje puneta te otočića Košljuna. Program će biti upotpunjen zanimljiv predavanjima. Neka od njih su pristup nastavi hrvatskog jezika u osnovnim školama i jezične vježbe prilagođene potrebama polaznika koje će održati profesorice Marica Motik i Lidija Bogović. Uz razgovor s poznatim književnikom Antom Badurinom, nastavnici hrvatskog jezika imat će priliku posjetiti crkvu Svetog Franje i samostan Franjevaca na Krku te druge kulturne znamenitosti. Provjerite koji su otvoreni radni natječaji za studentske poslove te iskoristite priliku za prijavu na ovogodišnje stipendije. Potom saznajte što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb. Identitet kao sociokulturološki pojam označuje pripadanje određenoj grupi i njenoj kulturi, a kao temeljna odrednica nacije konstituira se u odnosu na norme i vrednote u okružju kulture na određenom prostoru,
Konstrukcija identiteta provodi se kroz jezik, dok je književnost najbolji medij iz kojeg možemo iščitati razmišljanja pojedinca koje su često odraz duha vremena i kulturnog identiteta. Vođeni tom temom, Društvo studenata kroatologije Kasius organizirali su simpozij Hrvatski identitet kao preslika jezika, književnosti, kulture i tradicije. Na Hrvatskim studijima održan je zanimljiv simpozij o hrvatskom identitetu kao preslici jezika, književnosti, kulture i tradicije. Ovaj kreativan i edukativan program organizirali su studenti ovog fakulteta, točnije Društvo studenata kroatologije Kasius. Simpozij ovog studentskog tipa, da znači studenti izlažu, ovo je prvi puta. Inače smo organizirali simpozije na koje bi znači dolazili profesori to. A sukladno ovim brojnim aktivnostima koje imamo, ove godine procijenili smo da imamo kapaciteta i za taj studentski simpozij. Inače, sam cilj simpozija bio znači ukazati na promišljanje o hrvatskom identitetu, ali isto tako jednu ruku i pomoći studentima da si popune svoj životopis s jednom kvalitetnom referencom, a to je sudjelovanje na ovakvom simpoziju. Bilo je 6 izlagača, bila je prepuna dvorana, pridružili se neki profesori, a teme su zapravo varirale od književnih, jezičnih, donih, kulturnih i povijesnih. Imala sam predavanje između ostalog na samom simpoziju. Moja tema je bila žensko pismo u hrvatskoj književnosti. Pokušala sam se koncentrirati na dva momenta ženske književnosti kao jedne identitetske poveznice hrvatske kulture. Dakle, jedna tema koja nije toliko promovirana i koja nije tako zabilježena, nije dosta zabilježena u diskursu. Pokušala sam izvojiti najvažnija imena i čisto da se dakle koncentrirati na najvažnije spisateljice i sam temelj kako je nastalo žensko pismo i kako ono izgleda danas. A žensko pismo u hrvatskoj književnosti razvijalo se kroz povijest, što potvrđuju brojna književna djela. U 19. stoljeću kad započinje povodom narodnog preporoda i tijekom građanskih revolucija kad se stvaraju države i nacije, započinje malo veća građanska djelatnost. Tada u to vrijeme u ilirskom pokretu žene književnice dobivaju svoj glas. Neke od njih su Ana Vidović, Dragolja Jarnević i ostale. I dakle, u to vrijeme su žene su uglavnom slijedile mušku formu, nisu imale žensko pismo kao takvo. Taj fenomen nastaje tek krajem 20. stoljeća sa imenima Irena Vrkljan, Slavenke Drakulić i Dubravke Ugrešić. Predavanje Hrvatska politička povijest ispisana stihovima prikazalo je sinergiju između povijesti i književnosti. Rad je koncipiran tako da sam uzela nekakve pjesme koje nisu objavljene, uglavnom političke naših velikih pjesnika ili na primjer Stjepana Radića koji je napisao pjesmu o kralju Aleksandru. I onda sam uzela određene stihove, preko tih stihova sam prepričala povijest, više je to napisano i za ljude koje zanima povijest i kultura, ali možda i za neke koje ovako ne zanima povijest, što je ljudi tako i govore da im povijest nikad nije bila najdraži predmet u školi, a možda bi im ovako lakše približili nekakvom ono čitanjem pjesama, pa onda interpretacijom pjesama objasnili te velike događaje povijesne, velike ličnosti koje su bile u hrvatskoj povijesti. Veliki je interes za ovakvim predavanjima od strane studenata. Kakav je odaziv bio od strane studenata? Pa bio je više nego što inače zna biti, da je bilo negdje 50-60 ljudi i zapravo poprično smo zadovoljni samim odazivom. Kroatologija je jedno interdisciplinarno područje i u tom zapravo području imate svega, znači od jezika, književnosti, kulture, filma, kazališta, glazbe. Mislim da jednostavno svatko, neovisno s tom smjeru, može pronaći neki svoj interes. Mislim da studij kroatologije je premalo poznat. Poznala sam dosta ljudi koji se bave i turizmom i ti nekim stvarima gdje bi mi kroatolozi trebali biti kao nekakvi savjetnici ili nekakva pomoć što se tiče kulture. Oni ni ne znaju da postoje ove studij kroatologije, tako da mislim da bi se trebalo ovakve simpozije, ovakve neke stvari puno više raditi češće i pogotovo uključivati studente. Ovo je prvi, kao što je kolega rekao, prvi takav, mislim da bi trebalo biti što više. Kulturni identitet je temeljna odrednica nacije, a konstituira se u odnosu na norme i vrednote u okružju kulture na određenom prostoru. To su zapravo samo neki aspekti od kojih se oblikuje naime hrvatski identitet. Identitet je zapravo jedan sociokulturoški fluidan pojam o kojem zapravo svatko ima neko svoje shvaćanja, zapravo dešava se i dan danas. A ta književnost i jezik, to su zapravo samo neki od
brojnih koraka na koje se da sam identitet oblikuje. Nakon ovog simpozija studenti kroatologije kreću dalje i već imaju planove za buduće aktivnosti koje će biti jednako zanimljive studentima kao i ove simpozije. Imali smo brojne aktivnosti ove godine, pogotovo ovaj mjesec, od terenske nastave, pa tribine povodom 200. godišnjice rođenja Petra Preradovića, sada ovaj studentski simpozij. Angažirali smo se kao asistenti na manifestaciji Noć knjige, pomogli smo dakle djelatnicama knjižnice Hrvatskih studija, a sada ćemo ovdje, sad čekamo kampusijadu, znači veliko sportsko događanje studenata. Vjerojatno ćemo u skopu kampusijade imati i svoj kviz, najslabiji Hrvat, a onda nakon toga možda još napravimo jedan simpozij, odnosno znanstveni kolokvij na temu Hrvatskog kazališta, pošto se tom tematikom nešto smo bavili. Sudeći prema kvaliteti ovog simpozija i budući projekti ovih studenata bit će jednako uspješni. U nastavku donosimo prilog kojeg su radili novinari televizije Student. Gdje god išli, nikad ne znamo što nam se može dogoditi. Na primjer, može nas netko i napasti. Zato je dobro naučiti par elemenata samoobrane. Krav maga je tehnika koja nas uči kako spriječiti ili obraniti se od napada. Kad te muškarac primi, znači ono što njega najviše smeta u ovoj priči je... Ti sad mogu izaći van. Trener Tino Šušković nam je pokazao kako se obraniti od gušenja. E sad ideja je da u isto vrijeme, primi, da u isto vrijeme kad, znači kad oslobodiš taj hvat, više kad se to desi, da u isto vrijeme odradiš i udarac najčešće u genitalije. Znači ako se radila ovo, tu možeš odraditi u genitalije i izaći van tamo. Znači kad izlaziš van, ako izlaziš bočno, možeš mu udariti bočno. Da. Da, da. To je to. Zatim je slijedio tečaj samoobrane od napada poznatom kravatom ili headlockom. Udarac ispremio genitalije u oko, otvaram glavu i udaram i izlazim van. Kad se dradlo pam, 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 dodaj nogu još. Ili genitalije, što god ti odgovara. Ajde, dari, to, ok. To bi trebao biti udarac. I nakon... To, i izlazim van. Izlazim. I za kraj naučili smo obranu od napada s leđa. Drugi lakat i s trećim laktom se okrećemo oko tebe. Točno to. Bam, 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 tako je, da, tako, tu. Bravo, udari, gol, udari. Da, bravo, a bravo. Sada kada ste vidjeli tri osnovna zahvata, možete mirno nastaviti šetnju gradom, te ako vas netko napadne, pokažite mu vještine koje ste naučili. Bam. Još jedno izdanje Studentskog rada priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u našim akademskim temama. Emisiju pogledajte i na portalu Mreže TV, u videoteci, pratite nas na našem Facebook profilu te nam pišite na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Ugodno provedite ostatak tjedna, odmorite se i do idućeg četvrtka. Lijep pozdrav!